Danas je 30. obljetnica Bijelog puta i evo možete pogledati što smo snimili ovdje u Crkvi Svetog Duha u Novoj Biloj. Dobar dan svima. Možete vidjeti da je gužva na cesti jako velika. Krećemo se prvom, drugom brzinom, a to je vjerovatno razlog zato što je danas 30 godina od konvoja Bijeli put za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Idemo sad tamo do crkve gdje je bila ratna bolnica da vidimo što se tamo događa. Libertas. Ovdje ćemo mi lijevo skrenuti. Crkva. Tu je bila ratna bolnica. Pristižu izgleda brojne delegacije. Sada u 16 sati će biti obilazak ratne bolnice, a negdje tamo pola 5, 15 do 5 će biti otkrivanje bisti i naravno ima jedna izložba fotografija. Ovo je Crkva Svetog Duha u Novoj Biloj. Misa će biti u 17 sati, a poslije mise, kako čujem, bit će druženje sa narodom ovdje, uz kuhano vino. Kako to izgleda okolo sad, jako lijepo, sređeno sve. Bog, kako ste vi? Ja sam baba Kate. Drago mi je Kate, ja sam Marija. Ja sam iz Viteza, Marija. Da. A ja sam sad govorila o mogu. Prvi je Kreško Tipović došao ovdje snimit knjigu, jel ja imam knjigu. Da, da. Kreško Tipović. Da. Nema crkva vodi. Pa sam onda ja nosila. I od vas su vodu donosila. Pa sam nosila ja onda vodu. Eto da malo dadim. Da. Da najgore biti žedan. Jest. Milijon litara sam vodi donila. Ma. Milijon litara. Pa, svaka čast. Branko Čula, evo ga ovdje sa nama. To je čudo kako je ovo ovdje uopće funkcioniralo. To je samo Bog je mogao dati. Ovo su dečki iz Požege i došli su ovdje s velikim razlogom, jel' tako? Ja sam rođen tu. Ovdje ste rođen? Ja, pod kraju gore, župa pod kraju. Da, Travnik. Selo Vlajsović. Da, a čuo sam sve. Rođen, tako je. I odselili smo u Požegu 66. A dalje, eto se. Dalje je povijest, jel? Došli ste ovdje radi obljetnice Bijelog puta. Bijelog puta, da, i kao, ja kao predsjednik udruge iz Požege došao sam potpisati ovdje sporazum sa ovdašnjom udrugom u bratimljenju, odnosno sporazum u suradnji. To je za svaku pohvalu. Posjeta jedni drugima i obilježavanju ovakvih datuma i to. Bravo, to nam baš treba, to nam baš treba. Hvala lijepa, vidit ćemo se još poslije. Ajde. A molim. Sve župe pod kraja, moje se kompletno selo u kojem smo živimo zove se Gučani. To je kompletno tu i župe pod kraja. A vi ste Augustinović, ja sam Augustinović. Rajko Augustinović. Znači puno je ljudi gore u Požegi iz
pod kraja. Tako je, tako je. Baš i u cijelo selo. To u Gučani. Zanimljivo. Zanimljivo, zanimljivo. Živić, Augustinović, Garići, Dovođe, ima nas. A to sve ovdje ovdašnja prezimena. Tako je, tako je. A mi smo tamo doseljavali, kažem, ja 60. Mi smo, konkretno moja obitelj je došla do sela 66. 66. u Gučani, jel? I imate li dobre veze sad sa podkrajem? Kako, da ti budem iskren, imam. Imam, jer mene tu vežu, jer tu sam se rodio, tu sam se krstio i sve to me... To su jake. Imam tu, kompletna mi je rodina sakranja, ne dobu nikad. Da. Dakle, kod ratne bolnice smo sada, crkva Svetog Duha, na ovoj Biloj. Trenutačno imamo, u stvari imali smo, a to možete pogledati, uživo smo snimili, otkrivanje biste Slobodana u Langu, veoma zaslužnom čovjeku. Ovo je njegova obitelj, njegov sin. Napravljena je bista, kraj biste je uspomen Anti Vlajiću, koji je poginuo prilikom povratka konvoja Bijelog puta. Sad idemo na jednu izložbu fotografija. Vidimo kako crkva izgleda sad iznutra. Ovdje su nekad ležali ranjenici. Da naglasimo, danas je 30. obljetnica Bijelog puta za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Kada je došlo oko 100 kamiona pomoći i raznih ljudi iz svih profila. Bog, bog. Evo, znači 30 godina je već od tada prošlo. Sirova drva. Ljudi, je li hladno? Za malo. Sad ćemo se uvijek. Hoće se namis. A oni gore i vatru imaju. A ja mislim. Sad će misa. Započelo razdoblje
on došao da je da uz svoju Božju ne samo izraz njezinoga Krista, nego kao što je ona na neki način učinila službenica i službenika Gospodnjih i neka nam bude po tvojoj riječi. Posle vani bit će upriličeno druženje malo s narodom, a ja vas ovim pozdravljam. Evo, lijep pozdrav iz Nove Bilenje. Živio? Ima li vina? Ajde. Čeka, nešto uglavnom 28. 12. na Strugici gore će biti, jel tako? Opet nešto organizirate. Dobro. Pođite. Fešta je za djecu i za nas. Tako je. Odlično. Pa djevi će se paketići za djecu. Imao za nas odraslost. Ima i džavorašnje paketića. Pa nije, niste džava, niste džava ekipa za deset. Nešto kontajem ja da naručim. Evo ljudi, lijep pozdrav i dođite na Strugicu 28.12. To je neka staro smetlište, koliko ja znam, pretvoreno u igralište. Eto, lijep pozdrav, dakle, sad izletište, lijepo sređeno, tu se održava i sačijada i razna događanja iz ovog ovdje kraja. A evo, svi su pozdravili. Pozdrav iz Nove Bile.